Škorić. Još jedna. Okreće stranu, Špehar. Ivković, kažem, ne bi me iznenadilo da Mirko Marić, koji teško sad u ovakvoj kod... Opasna po gol Splita. Ponovno Borna Barišić. Jedan njegov uvačaj je donio je pogodak, drugi čistu situaciju. Ovaj treći, Škorić, gol! 2-0. 2-0, Mile Škorić i opet jedan prekrasan... Unatrag prema vrataru Mikuliću, mora se to ispucati daleko naprijed. Ješe ispred Cesarca, Škorić, hita već naprijed, Glavaš, ostaje lopta kod Škorića, onda Šorša. Šorša opet za Škorića, Škorić u driblingu, još jedan Škorić i to je 2-0. 55. minuta, Mile Škorić, 2-0. Centar šut Barišića na Peterac, tu je spremna obrana Zadrana, izbio je Jerbić, ali još jednom Škorić, evo prilike, evo proditka, 1-0, vodi Osijek u šestoj. Ipak kratko za Škorića, Škorić je prošao, Škorić u kaznenom prostoru, Škorić i dalje u driblingu, povratno na drugu vratnicu, evo pogotka, Jonjić. Sa uvjerljivih 3-0, nova prilika za Osijek, povratna lopta, Škorić, ustala lopta kod Škorića, pada Škorić, kazneni udarac, 11 terac, mislim da ga će Mile Škorić izvesti taj kazneni udarac i pogoditi za 4-0. Još jedan put će krenuti Škorić, koji dosta snažno i oštro puca, ali ovo je vrlo slabo. O, sada krivo predana lopta, malo će, onda riskantno uklizavanje Nišića, je stvorila se nedadana prigoda za Osijek. Ali na vrijeme će mi se start, malo će sada, vrlo, vrlo opasno, Glavaš u dobroj poziciji i uspio. Pinto. Jako raspoložen Sudani danas, sad jedne Dinamove pogreške, to je odnio. Loptu na drugoj strani, već hita Cesarec. Purić. I vani kući, vani jedna pobjeda, jedan remi, dva poraza kući. Jedna pobjeda, jedan remi, tri poraza. Strijelci bili su jako... Šednom čisto oduzeta lopta, osjećana. Rješenje se traži ovako preko Mata Sako i opet ide naprijed. Čeka mešti Jonjića i Bralića. Inak Gudučkića. Zvukao se nekako... Škorić, lopta na bok za Mata. Mislim da je ta Osijekova deset. Nije prošao Pavlović, vuče naprijed za Osjećane Škorić. Ispred njega se nudi Perošević, ali odustaje od tog ubacivanja. Mile Škorić odlučio se za ovu drugu stranu prema Tomislavu Šorši. Šorša i dalje. Ovo je dobro oduzeta lopta Špehara. Sada pokušaj na drugi bok prema Matasu. Loše primanje Matasa, ali dosta sreće. Pustio izlazi. I Barišić, koji tamo za četvrtog suca čeka Križarićevu dozvolu za povratak u igru. Nikola Matas. Danas u ovoj kasnoj fazi susreta, 87. minuta, rezultat 3. Dobro uvačeno prema Mešanoviću. Škorić ubacuje, dobro ubacivanje, pokuše glavom Šorše. Na pravom mjestu našao se već na kraju. Stiže Mišić. Ostavljeno za Škorića. Škorić je uspio proći Mirića. Škorić ima puno vremena. Dobar centrošut, ali malo previsoka lopta. Udaraca Osjećani jednom. Kraj okvira vrata. Posjed lopte poravnat. Slaven, vidite, već 4 pokušaja u okvir. Ovo je dobar prodor Škorića, ali loše ubacivanje. Slaven zahvaljujući. I mogao i morao prije predati.
od Borne Barišića. E sada se to odbilo prema kaznenom prostoru, tamo je Cesarec u dvoboju sa Škorićem, međutim Škorić mirno iznosi tu loptu. E sada može Škorić povući, ima dosta prostora, pokušao je to gurnu. Izdanje vrlo agresivno, trkački, strašno jako, a vidjet ćemo kako će to sve izgledati. Evo nam Škorića po ljevoj strani, Vojnović, kratko odigrano i neprecizno, tako da... E sada greška tome čaka, Škorić, ako prođe Škorić, otvorit će se prostor za Osjećane, Jamak, odnosno Šorša. Pitanje da se damo u 47. minuti oglasi. Tivo, 3-0 i 3-1 u Zadru, ali da vidimo Sudanija, imali hat-trika za Sudanija, blokirana i ovaj njegov pokušaj iznio je Škorić. Stranu fino, Borna Barišić bježi Radatiću. Krasan okret Škorića. Škorić ima Galovića ispred sebe. Dribling Škorića, ali dolazi Vrgoć ovdje pomoći i na kraju samo gol out. Nakon što je i ušao mu je u blok Kurtović. Škorić. Prolazi Vajcera. I na pravom mjestu Ikić zaustavlja ovaj možda. Barišića koji dobro loptu ipak je dao, uspio je to Škorić uzeti i prenijeti je, ali evo sada i faula, evo i faula, to je bio Šime Gregov. Puštano je to puno ovako motivirajući pjesama i pjesmica. Tu su i one parole i natpise Slavonio, grad na Dravi, danas slavi, ali vidjet ćemo hoće li se to ostvariti. Možda je to mirno Gregom nogama igrač. Škorić, Zlatar i ipak opet Škorić. Škorić, jako dobar prolaz Škorića, prošao je bio Gregova, ali se pojavila tamo pomutom, proći Jonjića, malo ga metu Jonjića. Ponovo Mišić prema Kurtoviću, osječki kapetan, naravno u sredini terena, onaj čovjek koji će dirigirati igrom Osjećana. Evo sada prve prilike, možda i za ubacivanje, krasna povratna lopta prema Barabanu, Baraban bježi na bok, nema zaleđa, sve je čisto. Jamak je bio tamo, onda pokušaj je Šorše, Mišić u skoku i ide to preko gola. Prvi pokušaj je... Škorić, sada fini dribling Škorića, Škorić evo napravio je konačno viška, Škorić ulazi u kazneni prostor, ubacivanje u sredinu i odbili su domaći za trenutak, još nije gotovo u Garkoviću prema drugoj. Pokupi Mišić, pa Škorić. Škorić prolazi kroz dvojicu Škorića, ide prema trećemu. Škorić je udarac prema golu Škorića iz velike udaljenosti, ali nije pogodio okvir gola. Pljesak, ipak... Evo šanse i za peti. Šorša, Škorić sam, namješta se Škorić, pokre vrata. Ne možemo više nigdje ovo obilježiti, jer svaki napad Osijeka postao je onako figurativno opet. Sada izgleda da je to i gotovo što se stvarno da lupa tiče jer je su primili gol u sudačkoj nadoknadi. Vidimo ovdje, još je jednom tu u velikoj šansi. Ponovo unatrag prema vrataru Mikuliću, mora se to ispuca. Mišića ovdje u prodoru po desnoj strani. Glavaš Škorić, Škorić lijeva noga, ali ta lopta ide točno u Andriju Vuković. Odmah Vuković ispuca. Na prvu vratnicu, ubacivanje, nema ništa od toga. Skok Josipa Barišića, opet Mišić, sada sasvim na drugu stranu. Pokušaj iz voleja, mislim, Škorića. Škorić, fino s Barabanom, evo sada prostora za Škorića i Barabana. Vuče Škorić, Škorić puca, ali... To ide daleko, daleko od vrata. Škić, Jonjić glavom. Na nogu. Šorša, pa Škorić. Škorić se odlučuje na udarac, sasvim neprecizan. Visoko puca iznad vrata. Pokušaj prema Bagariću, ali to je bilo...
ide to na desni bok prema Škoriću, hoće li Škorić opaliti, hoće i nije to bilo loše, ali nedovoljno precizno. Još jedan, sve su mutirali Riječani. Bardo nije to dobro izbacio i može li Osijek stvoriti već prvu opasnu situaciju na utakmici. Evo prvog pokušaja već u prvoj minuti susreta. Duganđi. To je čuvati loptu, dolazi Škorić iz pozadine, dobar pokušaj i Kalinić se bacio. Kalinić se bacio, spasio ovu situaciju u 40. minuti iz koje su Pavić na mjestu. Baraban to dobro propustio, Mata Soštru. Kazneni prostor, evo prilike, vratnica, još nije gotovo, novi udarac i blokirano je ovo. Kakva sada prigoda za Osijek. Okrenut Mišić, ništa nije mogao s tom loptom. Naprijed gdje nema plavih. Još jednom dobar prijem Josipa Barišića. Evo sad opasne situacije. 3-2 Osjećani. Prilika je udarac i to je pogodak. To je pogodak. Mile Škorić, 87. Ponovo radi se Šorša, Kurtović, Atas. Dobro, sve od prve odigrali Osjećani. Već je kod lopte Glavaš. Opet u sredini Šorša. Šorša gura dobro u prostor. Evo prilike za udarac i 3-0. Škorić, mislim da je pucao Cesarec u ovoj situaciji. 78. minuta u Osijeku. Dragovoljac vodi 1-0, zabio je Sivonjić. Evo ponovo prostora malo na boku za Mišića. Hoće li Škorić napraviti nešto više? Hoće! Evo pogotka, zabio je za... Gužvi u kaznenom prostoru i čeka i dalje Peroševića, osad njegovog ubacivanja Peroševića, ali pronašao je Filipa Krovinovića. Lijep prolazak Matasa, Perošević, opet Perošević u kaznenom prostoru, Perošević jedna oštra lopta, ali Škorić će pokušati, to je pogodak. 17. minuta susreta, Osijek vodi 1-0. Bileš...